Predstavljamo kickboxing klub Dragovoljac iz Livna, koji okuplja veliki broj zaljubljenika u ovaj sport. Mnogi za kickbox kažu da je jedan od najspektakularnijih sportova, čime ga definitivno čini kombinacija udaraca nogama, kikova i boksa. Samo par minuta nakon ulaska u dvoranu Livenskog kickboxing kluba Dragovoljac bilo je dovoljno da se uvjerimo u svu atraktivnost i privlačnost ovog sporta. Livenski kickbox klub Dragovoljac već gotovo 20 godina stvara nove kickbox borce, ali i nove prvake. Veliku ljubav prema borilačkom sportu livenski entuzijasti pretvorili su još prije 20 godina uspješan kickboxing klub. U Zagrebu 30 godina non stop u borilačkim sportovima. Došao sam tu, osnovao sam ovaj klub, znači već od 2005. kad smo krenuli sa prelizima, 2007. smo to legalizirali, na Ministarstvu pravosuđa registrirali i krenuli u Premier ligu i državna prvenstva. I evo, svjedoci ste što u reprezentaciji Hrvatske kao i u BiH da mi uvijek dajemo redovno šampione reprezentativce. Sam klub kroz ove godine prošlo sigurno preko 200-300 djece. Samo teško je sačuvati djecu jer je to takav sport, ali trudimo se da nešto napravimo. Uvjeti su kakvu jesu, brane, ja to pokušavam održati koliko možemo. U biti onaj klub počiva na njemu i na meni. Malo skoro nikakve pomoći nemamo sa strane, to, ali bitna je ljubav i volja da se to nastavi i da se radi. Trenutno je u klubu oko 30 aktivnih boraca, svih uzrasta. Kako nam kažu, u klubu od 7 godina do 77. Puno je u klubu želje i volje za radom, ali i čistog borilaškog i sportskog talenta. Imamo dosta talenta, evo vidite ova 2-3 mala, Munka posebno, evo mali Keškić, Nikša, koji je prošetao i u tekvando po hrvatskom prvenstvu, po prvenstvu BiH, a evo i u kickboksu je uspješan, uvijek je u finalu. Livno ko Livno je jedan manji gradić, znači sam materijal koji uđe unutra nije sad materijal koga može očekivati nešto. Ali eto, kogod dođe, mi pokušavamo njega napraviti borca, pa uspijemo ili ne uspijemo, to je onaj opet malo do nas. A da ne bude do njih i do kluba, brine se trener koji svakodnevno pozornost posvećuje svim borcima. Svakodnevni treninzi i upijanje novog znanja su ono što uz veliku disciplinu odlikuje ovaj livenski klub, ali i njegovog trenera. Još je kod njega ono vojna disciplina, čisto, uredno, o tako se moraju ponašati svi naši momci. Bio on šampion države, Europe ili svijeta, mora biti jednak kao i svi drugi. Disciplina pod broj jedan, znači bez discipline nema danas onaj vrhunskih sportaša, jednostavno disciplina je osnova svega. Znači ako nema nje, ako sve kreni samo od neke iz Afrikancije šale, nema šanse da napravi sportaša, pogotovo u borlačkim sportovima. Gotovo po pravilu sa svih natjecanja na koja odu, borci kickboxing kluba Dragovoljac vraćaju se sa pobjedama. Na naš upit koja su im najdraža i najznačajnija natjecanja, odgovaraju da ih ima previše na kojima su odnijeli naslove prvaka da bi izdvojili pojedino natjecanje ili borbu. Ono o čemu nam najviše pričaju sa posebnim sjajem u očima je o njihovoj ljubavi prema kickboksu i koliko kroz svakodnevno zajedničko treniranje i druženje postaju jedna velika obitelj. Kad dođeš vamo i kad kreneš trenirati, svidi ti se i ideš samo, znači gladan si, ideš, sve želiš više, uvijek želiš jače, želiš nešto postići i teško je stati kad kreneš, baš je teško stati, zaljubiš se i nema nazad. Pa to je takav sport koji jednostavno ili volite ili ne volite. Nema nešto između, to ako zavolite, u tome ste 100%. Ako ne, onda nije to za vas, to je to. Nekad naravno bude malo presinga i svega, ali dobro, sve u svemu, atmosfera je uvijek super, super na treningu. I zezamo se, ali kad se radi, radi se. Iskreno daje mi više samopouzdanja, tako da osjećam se sigurnije. Nekad se smijemo, nekad se zajedno ljutimo, nekad zajedno i plačemo i to je tako, to je takva vrsta sporta. Definitivno nije za svakoga, ali ko zavoli, to je ljubav za čitav život. Osim što u klubu treniraju većinom Livnjaci, odnedavno je u klubu i jedan širokobriježanin koji je upravo sa Dragovoljcem postao prvak države. Gospodin Branko Mihaljević, njegovu preporuku, on me uzeo da me trenira. Ovdje sam u klubu osjećam prihvaćeno trenera Ivana Keškića koji je sa mnom evo do sad napravio najbolje rezultate u mojoj karijeri. Pa ćemo vidjeti što dalje donosi budućnost. Ja se nadam još europski i svjetski pozornici.
A europske i svjetske pozornice su ono što doživljava Kickboxing Savez BiH od kad je na njegovo čelo došao predsjednik dragovoljca Branko Mihaljević. Dobar rad u klubu bio je garancija da će se u Savezu raditi velike stvari. A za odlazak na neka međunarodna natjecanja znači trebati novac. Mi jedini smo Savez koji od države da dobije veliti jednog feniga. Posljednje prvenstvo svijeta iz Italije, od kad sam ja preuzeo savez, ovo su povijesni rezultati Kickboxing Saveza u ovoj godini. Znači, nikad kao ova godina. 17 medalja, 3 zlatne, 9 brončani i 5 srebrnih medalja. To je, ja mislim, ono, maštaju reprezentacije kao što je Njemačka, vele sile, Poljska, tamo Rusija da osvoje toliki broj medalja. Bili smo jedna od najuspješnijih reprezentacija na svjetskom prvenstvu. Vratimo se za kraj još malo livenskom dragovoljcu. Gloria je mlada livenska srednjoškolka koja je željela trenirati samo kickboks i ništa drugo. Nikša je desetogodišnjak koji trenira već 7 godina. A Zdravko? Zdravkove godine nećemo spominjati. Reći ćemo samo da i dalje prati tempo onih najmlađih. Najgore je bilo reći roditeljima, iskreno. Jer kako sam cura, bila im je nekako reakcija, ono, a ju, šta ćeš ti tu, pa ono, neko će te razbiti, pa i sve to. Ali eto, ja sam počela trenirati i iskreno svidio mi se sport. Pa imao sam dosta nastupa i dosta medalja, 11 medalja, 4 zlata, 4 bronce, 2 srebra. I što ti je najdraže od svih tih nastupa, ili možeš izdvojiti jedan? Jedan nastup, to je nastup iz taekwondo u Imotskom. Tada sam bio najbolji mlađi kadet. Čak jedan ispušni ventil za danas svakodnevne ove stresove, probleme, ne znam ja kako. Moram vas pitati, krenete raditi svi skupa i radi neki mladi pored vas. Kako se nositi s ovim da morate platiti tempo mladi? Pa još uvijek mogu. Da kažem iskreno, još uvijek mogu, bar ja tako mislim. Sad kako to izgleda sa strane, ne znam. Ali što se tiče mene, još uvijek sam u dobroj kondiciji. U kratkom vremenu od jednog treninga što smo proveli u dvorani Livenskog kickboxing kluba Dragovoljac, shvatili smo da je uistinu puno boraca na koje će BiH i regionalna javnost morati obratiti pozornost u budućem razdoblju. Budi borac, budi dragovoljac.